možete dar par riječi. Evo, prvo čestitke svim momcima. Znači, pobjednički pokal Kutije Šibica vratio se u Mostar i vjerujemo da se neće nastaviti na tome, kao što je kazao Roman Vlado. Evo, gradonačelnik par riječi. Vidite da u zadnjih par dana stvarno dolaze nam lijepe vijesti ovim momcima. Hvala možda na najljepšem poklonu koji smo mogli očekivati za novu godinu. Dečki, hvala vam, stvarno ste nam osvjetlali obraz, učinili nas ponosnim. Sinoć, čitav Mostar je navijao za vas, svaka vam čast, veliko stvar ste napravili. Ja ako nekad svojevremeno zagrebački student znam šta znači svoj Kutiju Šibica, svaka vam čast, nakon do poda. Iz Dinama poručuju kako je Keta bio navijač Dinama, pa je to neki znak pažnje i vjerujem da će momci ići u veljaču pratiti Dinamo Sevilla, je li tako momci? Nije prazna priča kada kažem da znam da ovo nije s Bogom, već samo doviđenja. Znam da ćemo se opet Keta sresti i da ćeš jedva čekati da saznaš šta ima novo. A dotak, prijatelju, ne brini se za nas, snaći ćemo se nekako. Unatoč ovoj golemoj boli koji si nam ostavio. Mi ćemo što ostavimo nositi tvoju mladost i tvoj osmijeh u sebi i dok ima nas koji smo te voljeli, bit će i tebe. Hvala ti, dječače dragi.